Pa evo, jučerašnje izjave gospodina Markića koji je govorio o curenju podataka koji se u Hrvatskoj evo događa u posljednje 2 godine. Imali smo nekoliko značajnih i kibernetičkih incidenata, curenja podataka od agencija za utjerivanje dugova, od MUPA, čak Hanfe, sjećamo se na početku godine, do ovog, dakle iz Ministarstva financija, do ovog najnovijeg incidenta u KBC-u Zagreb. Dakle, jučer gospodin Markić kaže, evo, čestitam svim svojim stručnjacima, spasili smo datoteku. I kaže, to su, živimo u takvom vremenu, napadi se događaju izvani, udaljenosti i dakle ne možemo, nema načina da to spriječimo. Zapravo, ja bih rekla, pokazuje jednu vrhunsku nekompetentnost i zastrašujuće i zabrinjavajuće nepoznavanje informacijske sigurnosti i svega onoga, svih onih procedura i protokola koji bi trebali zapravo vrijediti i osiguravati podatke građana. Čini se da kao državu za podatke građana nije ni briga. Na snazi imamo GDPR, procedure GDPR direktive i preporuke, međutim za javna tijela naravno nema sankcija ako prekrše te preporuke. Zbog toga evo ovom prilikom najavljujem, zaista sam zabrinuta kao netko ko se bavio profesionalno, prije nego što sam ušla i profesionalno u politiku, radila sam u sustavima i osnovni posao mi je bio briga o informacijskoj sigurnosti. Najavljujem, evo sljedeći tjedan ću pokušati organizirati jedan okrugli stol, razgovaram upravo sa nekim stručnjacima na te teme, pa da na neki način prinesemo javnosti, prinesemo pažnji ovoj državi što to znači informacijska sigurnost, da prinesemo pažnji to da su podaci, osobni podaci građana jako važni. Evo, najavljuju ukidanje i popisa stanovništva, najavljuju organiziranje centralnog ili središnjeg državnog registra, taj zakon nam sljedeći tjedan dolazi u Sabor. Ako je ovo na ovaj način sve organizirano i ako se na ovaj način brine o osobnim podacima građana, svih nas skupa, zapravo i zabrinjava to ukidanje popisa stanovništva i osnivanje takvog jednog središnjeg registra koji bi onda mogao i doživjeti nekakav kibernetički napad i svi podaci otiču u vjetar. Dakle, mislim da je ovo pitanje, ja bih rekla, i nacionalne sigurnosti. U svakom slučaju, kažem, evo, sljedeći tjedan ću pokušati organizirati, zapravo sam već u razgovorima, imam i potvrde nekih stručnjaka, organizirat ćemo jedan okrugli stol i pokazati na koji način se treba brinuti o podacima građana, na koji način se treba brinuti o informacijskoj sigurnosti. Više puta sam upozoravala ovdje u Saboru, kažem, posebno me brinula na početku godine incident sa Hanfom, dakle agencija koja se treba brinuti i davati upute i nadzirati financijske institucije, sama nije bila u stanju te svoje procedure primjenjivati na sebi, 2 tjedna su bili nedostupni, to je jednostavno nedopustivo. Dakle, nije problem kad se napadi događaju, događat će se i u budućnosti, pitanje je kako su sustavi osigurani da mogu nastaviti rad nakon takvih incidenata. Ne može se dogoditi da jedna institucija 2 tjedna ne radi jer je netko uništio njihove sustave. To pokazuje da jednostavno ne brinu dovoljno o uspostavi sustava koji mogu osigurati kontinuitet poslovanja. Evo vidimo sad tu verbalni jedan sukob između gospodina Grba i gospodina Laskovića oko rodne ideologije, ko je tu prevara, ko nije, kako je vaš stav? Pa evo, ne znam, nisam vidjela taj incident, ne znam, čini mi se da se jedan i drugi boje svoje seksualnosti, ne znam, boje se da ne bi postali žena ako su u blizini žene ili šta je, ne znam u čemu je problem, ali evo, smirujem ih ako se priča o rodu, dakle ako se priča o rodnoj ideologiji, neka se ne brinu za svoju seksualnu orijentaciju. Ako su oni sigurni u sami sebe, svako od nas ima dijelom i žena i muškaraca u sebi, oni se možda boje te svoje neke ženstvenosti pa reagiraju na čudne načine. Kako komentirate ovu situaciju sa aplikacijom oko zapošljavanja u državnoj javnoj službi? Dakle, trebalo je stupiti na snagu 1.7. kroz nju, kako najavljuju vladajući, trebalo se u krajem travnja nije. ali se sad promoviralo stupanje na snagu, odnosno funkcioniranje do 1. studenog. Mislite li da je zaista aplikacija samo nespremna ili nešto više? Pa ne znam, možda je i Domovinski pokret na jedan put među članstvom isto rekao, eto imate 6 mjeseci da pribavite travničke diplome, da odete u susjednu državu, pribavite prave diplome i zaustavili su malu aplikaciju dok se svi ti papiri ne nabave, jel? Znamo na koje načine se to nabavlja i na benzinskim stanicama i tako dalje i da onda imaju sve potrebno da u tu aplikaciju unesu svoje kvalifikacije koje su dobili na ko zna koje načine. Dakle, ja ću još jedan put upozoriti. Po prvi put imamo ministra. Ja i dalje sumnjam u način na koji je stekao svoju diplomu, još i dalje istražujem sve okolnosti. Oko toga neko takav koji na jedan način, dakle ne zna koliko godina je studirao, gdje je studirao, šta je točno završio, ako to ne zna u bilo koje doba dana i noći, onda će nastaviti sudjelovati u svim ostalim i drugim makinacijama, a kažem ovo odgađanje aplikacije ili aplikacija nije spremna, kažem tumačim samo kao još jedan nekako pogodovanje koalicijskom partneru i omogućavanju zapošljavanja ili cijelog korpusa članova Domovinskog pokreta. Još jedan problem je u činjenici što odgodom primjene aplikacije još uvijek je mogućnost prebacivanja kadrova s lokalnih razina na državnu razinu, što bi opet pogodovalo upravo toj strani. Pa kažem, čini se, sve je nekako, kažu slučajno, aplikacija ne radi, ali sve nekako slučajno u pravo vrijeme kad je potrebno, kad se mijenja vlast i potrebno je veliku količinu i državnih tajnika i svih ostalih zaposlenika u državnoj javnoj upravi. Dakle, nekako se to čudno se namjestilo da je to aplikacija baš nije dostupna u to dobu. Ali evo, vidjet ćemo rezultate. Dakle, onaj ko hoće transparentnost može transparentno to raditi i bez aplikacije. Ja ću ponovo navesti primjer kako to stranka centar radi tamo i gdje zakonski nije trebalo raditi javne pozive, javne natječaje. Organizirali smo javne pozive i zapošljavali ljude isključivo po njihovom iskustvu i po životopisima. Nije nam trebala nikakva aplikacija posebna za to.